živjelo bratstvo i jedinstvo ili borba nezavisnost cjelokupnost. Samo su neke od parola koje su u Državnom arhivu u Slavonskom Brodu predstavljene u sklopu izložbe Politička propaganda kroz zbirku plakata. Tako smo na ovoj izložbi nekako najviše prikazali plakata iz Drugog svjetskog rata, zato što su tad bili vizualno i sadržajno najatraktivniji i masovno su se proizvodili. Nekako najviše ih ima i u cijelom svijetu i u Hrvatskoj. I kod nas je u Brodskom arhivu nekako najviše sačuvano. Imamo ih u zbirci plakata koju smo oformili, koja broji preko 8000 primjeraka različite tematike. Izložbu su postavili djelatnici arhiva, gdje se plakati skupljaju i obrađuju od samog osnivanja 1959. godine. One najzanimljivije primjerke su izložili i brodskoj publici. Osim zbirke, postoje fondovi u kojima još uvijek imamo plakata. Jedan od njih je i Centar za povijest Slavonije i Baranje, koji smo preuzeli nakon što je uspostavljena demokratska Hrvatska. I iz tog centra nikad još nismo prikazali te plakate i evo sad je ovo bila prigoda da te političke jako zanimljive plakate pokažemo koji su tada bili zapravo u tom ratnom vremenu i agitatori i informatori. Kriterij odabira plakata predstavljenih na izložbi bila je sadržajna i likovna zanimljivost. Najstariji politički plakat prikazan na izložbi je iz 1929. godine, odnosno iz razdoblja Kraljevine Jugoslavije. Mi smo sada u jednom velikom projektu, sudjelujemo e-kultura, digitalizacija kulturne baštine, koji je projekt od nacionalnog značaja. I Državni arhiv u Slavonskom Brodu se uključuje u taj projekt. I jedna od prvih stvari koje smo mi odlučili digitalizirati je naša zbirka plakata. Naša zbirka plakata je vrlo bogata, ima preko 8000 plakata i mi smo za prvu ruku odlučili digitalizirati seriju Politički plakati. Iako je propaganda i danas široko raširena, brojnim posjetiteljima je bilo zanimljivo iz prve ruke pogledati kako je ista nekada bila plasirana. Iako je danas propaganda dominantna preko elektroničkih medija kao što su društvene mreže, Facebook, Twitter, X i druge, plakat je i dalje ima važnu ulogu u širenju propagande i obavještavanju ljudi. Evo, mi samo kad prolazimo gradom pa ćemo vidjeti brojne plakate koji nas pozivaju na različite kulturne manifestacije, sportske priredbe, političke skupove. Nekad u neka vremena je bio običaj da tiskare dostavljaju primjerak tih plakata u arhiv. I tako smo mi formirali tu zbirku. Na ideju postavljanja ovakve izložbe, kaže, došli su kroz svoj rad i angažman u arhivu. Prije 6 godina smo nas troje autora radili na jednom projektu kada smo prikupljali podatke o Židovima u Slavonskom Brodu za muzej Holokausta. Tada smo se susreli sa plakatima koji se nalaze u Centru za povijest Slavonije i Baranje u Slavonskom Brodu i bili su nam vrlo zanimljivi zato što su odnose se na Drugi svjetski rat. I danas se može, ističe, puno toga naučiti iz izloženih plakata. Kroz to se može upravo vidjeti kroz te sustave kakva je bila situacija politička u našem gradu. Dobro, ovo nisu sad plakati koji se tiču samo Slavonskog Broda, ovo su općenito politički plakati, ali je zanimljivo što su ti plakati, pogotovo kada su nastali početkom 20. stoljeća, su bili vizualno bogati, zbog toga što je narod bio dosta nepismen. I morali su utjecati znači na javno mijenje i za širu javnost. Izložba će za sve koji žele naučiti nešto više o povijesti grada i šire okolice u 20. stoljeću biti otvorena do 31. siječnja 2024. godine.